U ovoj baladi Neno je opjevao ljubav svojih roditelja, ali i bol njegovog oca nakon gubitka supruge. Ovo nije pjesma poput hitova koji trebaju odjednom da zablistaju, odjednom da budu mega popularne. Ovo je zapravo vapaj moje duše, ako mogu tako nazvati. I smatram da svi umjetnici moraju biti iskreni i da njihova publika, posebno ljudi koji cijene, vole kada podijele s njima intimu, kada podijelite s njima bol i radost. Ja sam se zaista, ja sam već raščistio sa sobom da želim dijeliti sa svojom publikom i dobro i ono loše. Vrijeme je takvo da ljudi možda više vole vesele pjesme, jer stalno svakodnevno nas opterećuju nekim negativnim temama i u životnim, ali mislim da sve ono što je iskreno i što izađe iz srca, ljudi će prihvatiti i vezat će se za to. Prvi album Nene Murića objavljen je 2012. godine, a kako kaže, vrijeme je da nakon 4 godine objavi novi album koji bi trebao biti završen do kraja ove godine. Ovaj put će se okušati više kao autor svojih pjesama, ali također će biti zastupljena neka poznata imena iz ex-Jugoslavije, uključujući Beograd, Zagreb, a naravno i u Sarajevu imam sjajne saradnike i cijeloj Bosni i Hercegovini koji su mi ponudili pjesme. Neke od njih će se naći na mom albumu. Ja znam Nenu već 15 godina, od prvih početaka kako je došao u Sarajevo. Krenuo je onako skromno, pjevao je po restoranima, kafanama i odazivao se na humanitarne koncerte kao mlad pjevač, a stvarno zaista uvijek je nekako, nije imao neki klan, sam se uvijek probijao, nametao, uvijek je bio korektan, jako kulturan. Neno je, evo, posle 15 godina, Neno je stvarno postao jedan od najboljih pjevača u Bosni i Hercegovini i jedna muzička ovako figura, nezaobilazna, gdje god se prave svadbe, eventi, dobre zabave, tu je Neno Murić, svi pričaju o njemu i to snimio je dosta dobrih lijepih pjesama. Pjesma Umirem, rađam se naći će se na novom albumu na kojem Neno intenzivno radi. Pjesma je snimljena u studiju Long Play Mahira Sarihođića, a za spot je bio zadužen Azur Jahić. Uprkos tome što je tužna, ova pjesma nosi optimističnu poruku. Da li je moguće živjeti sam teškoj godini, ima li smisla sad prodati svoje tajne vječnoj sudbini? Ja umirem.